Završeno je 6. otvoreno prvenstvo Vukovarsko-srijemske županije u malom nogometu koje je i ove godine organizirao rukometni klub Spačva kojemu je podršku pružilo i Croatia osiguranje po kojem je turnir službeno i nosio ime. Za razliku od prošlih godina u ovogodišnjem izdanju na natjecanju nisu sudjelovale veteranske i seniorske momčadi, ali jest 40-ak razvrstanih u 6 mlađih kategorija. Mogu reći da smo jako zadovoljni, pogotovo što smo u svim mlađim uzrastima zadržali kontinuitet spram prošle godine, znači imamo 46 ekipa. Ove godine smo imali jako mali broj prijavljenih seniorskih i veteranskih ekipa, pa smo odlučili i da uopće njih i ne uvrstimo u ovaj turnir. I mislim da smo s tim napravili pravi potez, jer evo ovdje 11-12 dana se gro djece vrtilo od preškolskog uzrasta do srednjoškolaca i mislim da smo zadržali i nastavili cilj turnira da okuplja mladež. Tijekom 10 turnirskih dana odigrano je 100 utakmica i postignuto je 565 pogodaka. Finalna večer ponudila je pregršt uzbuđenja. U kategoriji pred Limača prvo mjesto osvojila je Pizzeria Swinga. Kod Limača najbolji je bio Vulkanizer Zdeno, kod početnika Ultras i kod pionira Momčad Ne znamo, kod kadeta Cafe Bar Corner, a kod juniora Male Djedice. Čestitke svima. Odigrana je zaostala utakmica 12. kola 3. Hrvatske kuglačke lige Zona Osijek u kojoj je u derbiju Začelja Momčad Vinkovaca na Kuglanju u Đakovu pobijedila sastav Orahovice rezultatom 6-2. Najbolji pojedinac utakmice bio je Dragojević koji je u pobjedu vinkovačkog sastava ugradio 565 oborenih čunjeva. Kod Orahovice najbolji Barukčić 530. Ovom pobjedom Vinkovčani su napredovali za jedno mjesto na ljestvici. Sa 7 osvojenih bodova zauzimaju 11. mjesto u konkurenciji 13 treće ligaša. Iza njih su Slatina sa 6 i Orahovica s 3 osvojena boda.